Lijepi pozdrav svima. Evo nas ponovno u pozitivnim promjenama. Pa naime, evo danas možemo reći da je situacija sa umirovljenicima, sa starijim stanovništvom u Hrvatskoj izuzetno teška i da svaka udruga, svaka politička stranka zapravo ima za cilj da se zaustavi siromaštvo i da se zaustavi toliko sve prisutno poniženja kroz razno razne mjere zapravo koje se ne sprovode trenutno u Hrvatskoj po starosti. Ono što možemo zapravo naglasiti da je čak 50% umirovljenika živi na minimalnim mirovinama koje su zapravo na nekakvom rubu siromaštva od otprilike 2000 kuna. Evo, situacija je sasvim sigurno već godinama manje više tu ista, nema velikih pomaka, ali ono što možemo reći da postoje evo, političke stranke koje se za male ili velike pomake pokušavaju izboriti da naprave nešto dobro i korisno za naše umirovljenike. Tako sam danas evo ugostila i hvala lijepa što ste došli, gospodine Hrelja. Tako je. Jeste li dobro? Kako ste? Dobro, dobro. Jučer je bila jedna lijepa rasprava u Hrvatskom saboru o našem prijedlogu zakona o dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju. Još malo sam pod adrenalinom, ali sve u redu. To vam je u opisu posla, jel tako? Je, treba tako preživjeti i to nema drugo. Tako je. Evo, hvala vam lijepa što ste došli i pronašli vremena da možemo malo porazgovarati o nekim trenutno aktualnim temama. I prije bi se zapravo osvrnula na djelovanje HSU-a. Pa, evo, recimo, u vašem programu zapravo piše da je vama cilj zapravo stvoriti neki način, novi način poimanja politike gdje bi se manje vladalo, a više pak služilo narodu i da se teži zapravo u razvoju u bolju budućnost i da se zapravo zalaže za istinu i pravdu umjesto za moći i grabeži. Molim vas, evo, ako možete biti ljubazni, recite mi evo trenutno na situaciju koja se dogodila ovih dana gdje su i Matica umirovljenika Hrvatske i sindikat zapravo pozdravili odluku o tome, o vladi, odluku vlade Hrvatskog sabora u kojoj se zapravo zakon o dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju povećao prihodovni cenzus za ostvarivanje prava za besplatnu policu dopunskog zdravstvenog osiguranja gdje će ipak se moći zapravo pomoći tisućama umirovljenika koji su ili to pravo izgubili ili bi tek izgubili, a neki evo će sada zapravo moći povratiti to pravo. Ono što se dogodilo, a što evo ga možemo vidjeti i po medijima, možemo vidjeti iz raznih udruga, veliko nezadovoljstvo prema vašem glasovanju protiv. Pa bi ja, evo, prije svega, prije nego se dotaknemo drugih tema, voljela nešto čuti, evo, da mi komentirate zašto se to dogodilo. Jer, samo da nešto kratko napomenem, naime, već prošle godine u 9. ili 11. mjesecu ste vi se također zauzimali za jedan vrlo slični model za povećavanje cenzusa, a evo sada se dogodila suprotna situacija gdje kada se to pokušalo evo i pokušava ostvariti, vi ste glasali protiv. I na taj način evo uznemirili, moram tako priznat, s obzirom na razne komentare i slično, mnoštvo umirovljenika. Pa dajte nam samo malo pojasnite, molim vas, što se zapravo dogodilo i što stoji iza toga. Hvala. Hvala vam na pitanju. Meni je drago da sam uznemirio veliki broj umirovljenika, jer ne može se u političkom aktivizmu pamtiti samo zadnja rola u jednoj predstavi. Dakle, ljudi moraju znati od kada je Hrvatska stranka umirovljenika u kontinuitetu upozoravala na loše rezultate nepovećanja cenzusa za dopunsko zdravstveno osiguranje. Ja sam to počeo raditi u rujnu 2018. kada je jedan veći broj umirovljenika izgubilo dopunsko zdravstveno osiguranje i tražio rješenja, više od 15 puta sa saborske govornice o tome govorio i dobio obećanja od ministra Pavića, od ministra Kujundžića i tako dalje,
Kako to nije nikako išlo, 2019. u svibnju dao sam prijedlog zakona koji predlaže značajno veće povećanje cenzusa, dakle povećanje sa 1516 na 1830 po članu obitelji i povećanje sa 1939 na 2340. Oni koji danas prozivaju mene, oni su tada govorili da neće pristati ni na šta što je ispod granice siromaštva, a granica siromaštva po Eurostatu u Hrvatskoj je 2485 kuna. Dakle, oni koji prozivaju trebaju sebe pitati zašto su promijenili mišljenje kad su ušli u svoje vrsne pregovore s vladom koje to nisu. Oprostite, samo da jedna informacija, što zna, ako je granica siromaštva 2480. Prema, tako je. To znači da je u zadnjih 4 godine ta granica siromaštva porasla za nekih 400 kuna. Jer i moj podatak govori da smo 2017. imali granicu siromaštva 2050 kuna. Da li je to moguće? To je veliki... Moguće je. Granica siromaštva se mijenja, kupovna moć stanovništva pada, naš bruto društveni proizvod se zasniva na ovaj potrošnji, a ne na proizvodnji. To su zadatosti, odnosno negativnosti našeg društva, da smo izgubili proizvodnju, da smo izgubili stvaranje nove vrijednosti. Ali da se vratimo ponovno na temu. Dakle, naš prijedlog zakona koji je jučer raspravljen, dakle, nakon toga što smo glasali, odnosno cijela oporba nije glasala o prijedlogu vlade, jer smatra da je to jeftino kupovanje umirovljeničkih glasova, da oni zaslužuju nakon 15 godina značajnije povećanje cenzusa za dobrovoljno zdravstveno osiguranje. Dakle, mi smo u tu situaciju otišli vrlo pravično, nismo tražili, odnosno tražili smo to približavanje prema granici siromaštva i ne možemo glasati za nešto što su mrvice sa stola koje vladajući nude pred najavljene parlamentarne izbore. Naš predlog je od svibnja prošle godine i kad ga je vlada odbila, dakle u listopadu svojim mišljenjem, tada smo mi krenuli u skupljanje potpisa potpore našem zakonu. Skupili smo 50.573 potpisa, skupili smo 58 potpisa saborskih zastupnika, među kojima 14 zastupnika iz parlamentarne većine, dakle oni koji podržavaju ovu vladu i HDZ. Prema tome, i to je naša legitimacija. Dakle, mene kao predsjednika Hrvatske stranke umirovljenika, gdje nismo prvi put skupljali potpise potpore. Sjetite se, 2016. smo spriječili povećanje cijene police dopunskog zdravstvenog osiguranja sa 70 na 89 kuna, tada je Nakić bio ministar. Dakle, samo podsjećam na naše aktivnosti i naše rezultate u tom dijelu. Dakle, nas u Hrvatskoj stranci umirovljenika, mene i kolegu Žagara i mene, obvezuju potpisi 50.573 građana svih starosnih dobi, najviše umirovljenika, jer su to skupljali naši članovi, ali i oni koji nas kritiziraju i članovi udruga su rekli da je ovo dobar zakon i da je to ono što njima treba. Prema tome, pored takve legitimacije, prema obveze i pored odgovornosti koju imam prema tih 50.573 glasa, ne mogu glasati za mrvice sa stola, a znam sve podatke o dopunskom zdravstvenom osiguranju. Dakle, dopunsko zdravstveno osiguranje nije šala. Jučer sam istaknuo da država u zadnjih 10 godina je ostala dužna prema tom javnom osiguravatelju po kategorijama koje pokriva skoro 2 milijarde kuna. I da taj javni osiguravatelj funkcionira samo na temelju toga što 1.670.000 građana uredno svaki mjesec plaća 70 kuna dopunskog zdravstvenog osiguranja, a država umjesto da poveća cenzuse, što bi bilo pristojno u skladu sa našim prijedlogom zakona, ona nudi umirovljenicima mrvice sa stola. To su doista mrvice i tu će eventualne efekte imati možda... Razumijem vas, no moram priznati da mrvice sa stola umirovljenici
pokupljaju evo već 10-20 godina kroz ovaj ili onaj cenzus, kroz ovo ili ono rješenje i da su uvijek mirovine koje su se i povećivale, evo, povećavale za nekih možda par posto prije nekoliko mjeseci, odnosno prošle godine, i isto tako ostale razna rješenja, da je zapravo svi pomaci koje se događaju u poboljšanju kvalitete života starijih osoba, pa isto tako osiguravanje njihovih prava na temelju svih mogućih mjera, su uvijek bile mrvice. I sada recimo, ne sjećam se kad se dogodila situacija da je neko iza te mrvice glasao protiv. Tako da dajte mi recite zašto ste glasali protiv i da li je netko iz vašeg stožera, odnosno da li ste provjerili možda situaciju vaših 50-ak tisuća glasača, otprilike koliko ih imate, kako se oni osjećaju, kako su oni zapravo, koji stav su oni izrazili? Jer, znači, kao što sam naglasila, kao što sam rekla, mrvice postoje od uvijek za umirovljenike. I nažalost, umirovljenici su ovdje naša najugroženija i najranjivija skupina. I svatko će pristati na neku mrvicu. To je jednostavno realno tako. Pa me evo zanima zašto ste glasali? Zašto i zato što mrvice sa stola su protivne našim uvjerenjima i našoj političkoj platformi. Da li znate da je... Oprostite, dozvolite mi da vam kažem. Oprostite. Dakle, ja bih htio da vi postavite to pitanje nekom drugom. Da li su oni koji su pristali na mrvice sa stola, to jesu doista mrvice sa stola, to je ponižavanje umirovljenika, da li su oni konzultirali svoje članstvo, ne njihova tijela, udrugaška tijela, nego svoje članstvo. Mi imamo 50.000 potpisa, 50.573 potpisa. Nitko od naših nije rekao da smo pogriješili zato što smo se držali principijelno. Politika je principijelnost, ali dozvolite. Dozvolite. Ja imam pravo nešto reći jer se s nečim ne slažem s vašim uvodom. Slažem se da su uvijek dobivali mrvice. 18 godina radim na ovom, poznam sve, svaki detalj koji smo do sada napravili. Vratite se u 2007. godinu, probajte vidjeti šta je Hrvatska stranka umirovljenika učinila i znat ćete da svi oni koji su u mirovinu otišli nakon 2009. da nije bilo Hrvatske stranke umirovljenika, njihova mirovina bi bila 27% manja. Da svi koji su od 99. do 2007. otišli u mirovinu, im se prepolovila penalizacija, odnosno za 5 godina su imali najviše 9% penalizacije. Samo da vam nešto kažem. Obeštećenje koje je bilo 10,5 milijardi za nekih 400.000 umirovljenika je isto izborila Hrvatska stranka umirovljenika, ali ne sama. Izborila ih je na način da je bila kvalitetna suradnja sa našim osnivačima. Naši osnivači Hrvatske stranke umirovljenika su članovi udruge Matice umirovljenika Hrvatske, Sindikata umirovljenika i članovi stranke, isprepleteni na sve moguće načine, kao što su i danas isprepleteni. I ja sam znao i surađivo, i surađivaću opet sa tim ljudima, ukoliko im osobna promocija ne bude na prvom mjestu, ukoliko ne budu nepoznavali sustav, a gurali i nametali rješenja. Da oni znaju i da su spremni saslušati nekoga ko pozna sustav, a ja nisam uletio u ovo grlom u jagode, nego debelo analiziram mogućnosti i obveze države prema dopunskom zdravstvenom osiguranju, debelo analiziram što država ne čini i koji je njezin krimen i to želim javno prezentirati. Poslušajte i jučerašnju raspravu, pa ćete čuti konkretne brojke i konkretne argumente. Ja bih volio oni koji se istrčavaju pred rudo, nemaju pregovaračka ovlaštenja, nisu se koncentrirali sa svojim članstvom da promijene svoj način rada. E, upravo to zanima što pričate sada. Tako je. Znači, ta suradnja, ta neka sinergija o kojoj vi zapravo govorite i spominjete,
da ste ovdje za svakoga ko želi nešto, neku suradnju s vama i nešto napraviti za dobrobit. Koliko se sjećam, evo sa prošle godine u studenom napravili ste sa Buzom, sa DSU-om i USIB-om, potpisali ste već neki sporazum gdje je cilj suradnje zapravo tih potpisnika bilo preuzimanje odgovornosti za resor rada i mirovinskog sustava, gdje bi zapravo vi dobili odgovarajući, cilj bi bio da dobite odgovarajući broj saborskih mandata i da se zapravo vaša ministarska pozicija gospodina Silvana Hrelje puno poveća i da bi zapravo na taj način i politička snaga HSU-a, ja se ispričavam, dobila na snazi i kreirala možda čak i još nove i bolje politike. Informacije evo koje sam dobila i ja ovih dana i redovno istražujem i pratim, moram priznati intenzivno, od gospodina Špike, trenutno evo isto sam i gospodinu iz političke stranke Buza postavila pitanje što se dogodilo sa tim sporazumom i zašto. Mi smo zapravo svi očekivali da se nešto dogodi, jer evo već dugi niz godina se mnogi nisu spojili i to bi bilo pravo rješenje. Zaista, umirovljenici jedva čekaju da postoje što manje političkih stranaka koje djeluje svaka na svoj način u lokalnoj zajednici. Što je veći jaz, to ima manje rezultata i to na kraju krajeva sve potpada pod njih i oni na kraju ništa ne dobe. Što se dogodilo? Evo, dobila sam informaciju da se do vas ne može uopće doći, da ste potpisali sporazum i da ste trebali nastaviti dalje, ali da ni A ni B od vas ni riječi ni ništa, a toliko vas žele. Znači, s vama žele suradnju mnogi, ali vi počnete nešto, ispada, a na kraju više ne održite riječ. To je ono što ja sam saznala od svih njih, ono što pišu mediji i ono sve što ste vi do sad zapravo izrekli. Pa zapravo vi ćete ovdje biti tu najpametniji da evo i na meni i umirovljenicima i čak evo i političkim strankama kažete nešto. Što se dogodilo, gdje je nastao razdor? Nema razdora. Ja sam raspoložen sa svima razgovarati, sa svim sudionicima s kojima smo potpisali sporazum o suradnji, mogu razgovarati, ali nema način. Način da ako smo mi poslali proglas stranke ujedine, pod barjakom HSU-a kao jedine parlamentarne stranke, pošto niko nije bio spreman za ujedinjavanje, to znači da sebe briše, da dobije odgovarajuće mjesto u stranci i da nastavi aktivnost u stranci, kao na primjer što je gospodin Žagar, moj saborski kolega, došao, pristupio kao saborski zastupnik, potpisao pristupnicu Hrvatskoj stranci umirovljenika i saborski je zastupnik Hrvatske stranke umirovljenika, tako su i mogli drugi brisati svoje stranke, da imamo jednu stranku kao u Sloveniji, međutim nisu. Nisu, rekli su da nisu spremni, da nisu spremni riskirati i onda smo potpisali sporazum o suradnji. Da. Suradnja je dvosmjerna ulica, suradnja nije jednosmjerna ulica. Ne može Hrvatska stranka umirovljenika predložiti u međuvremenu 6 zakona, drugi govoriti ajmo zajedno se slikati pred kamere, ajmo predstavljati zajedništvo. Hrvatska stranka umirovljenika proizvodi zakonske prijedloge, zato i je parlamentarna stranka, skuplja potpise na terenu, a drugi hoće samo ok, zajedništvo, sa zajedništvom ćemo dobiti saborske mandate. Ja mislim da saborske mandate i sutra izvršnu vlast treba dobiti sa konkretnim prijedlozima zakona koji su legitimacija jedne političke stranke. Vi imate legitimaciju u 5 zakona u saborskoj proceduri, vjerovatno će sljedeći tjedan ovaj prvi biti eliminiran, odnosno odbijen, jer je to stav HDZ-a, jer su oni donijeli drugi, dogovorili se oko drugog zakona. Znate, isto te ljude s kojima vi razgovarate morate pitati koji je zaokret kod njih od obožavanja Silvana Hrelje do,
do proglašavanjem krivcem za sve i sva. Ja sam jedan jedini onakav kakav jesam, proizvoditi zakone koji poboljšaju jedino zakoni, mogu poboljšati status umirovljenika i jedino na taj način želim pomoći rješavati njihov status, njihovu egzistenciju, njihovo dostojanstvo. Nije dostojanstvo primiti dobročinstvo od 47 kuna mrvice sa stola, nego je dostojanstvo umirovljenika da imaju svoja prava. Mi znamo kako to možemo napraviti. Ako drugi hoće s nama razgovarati, tu smo, ali ne s figom u džepu. Ne da razgovaramo za ovim stolom i nakon tog razgovora i dogovora će neko trčati pred kamere. Takvu suradnju ne želim. Tako da smo jasni i glasni. Neovisio. Da li biste vi voljeli da napravimo, s obzirom da ste evo i malo prije rekli da, znači, kao što razgovaram sa svima, bilo bi dobro da se i vaš čuje i da smo svi zajedno i da vi želite suradnju zapravo sa mnogima, ako naravno dogovorite neke zajedničke interese po pitanju vas kao političke stranke, odnosno interese samih umirovljenika. Da li ste zainteresirani da napravimo evo zajedničku emisiju gdje ćete moći jedni druge čut? Zašto vas to pitam? To je vrlo važno. Znači, sve što vi radite i što radi druga politička stranka i što rade udruge, vi ste ovdje zapravo svi dužni da se vas čuje i da umirovljenici dobe nekakve informacije i to da bude redovno tako. I oni vas zapravo, vaša čak i sučeljavanja, bi bila draže da vas čuju kao kroz sučeljavanja i kroz vid na koji način se odnosite jedan prema drugome, nego kada ste vi svaki puta svi zasebno za sebe. To ne pogoduje nikome i vjerovatno bi trebalo omogućiti, znači, umirovljenicima da se češće nalazite zajedno i da prodiskutirate što zrelije, što razumnije, sa što više pozitivnih misli, rješenja i slično. Jer zapravo, gledajte, vi svi zaista imate jedan te isti, izuzev nekih sitnih stvari, smjernica, odnosno ciljeva i svrha kako poboljšati nešto. Tu nema velikih razlika i niti će uvijek biti velike, niti će postojati velike razlike. Tako da vrlo je bitan jedan pozitivan stav na početku. Bez obzira što ste vi svi ovih godina radili svi sami za sebe, ponekad ste pokušavali međusobno nešto napraviti pa nije išlo, treba se taj dio zaboraviti. Taj jaz koji imate između sebe zbog ove ili one političke stranke, to je nebitno. Vi ste ovdje svi dužni sjesti zajedno, ako treba redovno i stalno, i nuditi rješenja bez da se jedan drugoga vrijeđa. Jer rekli su psiholozi da vrijeđanje zapravo govori ko je kakav čovjek i da osoba koja vrijeđa nije sudac. Već trebate svi, jer ste plaćeni za to i predstavljate umirovljenike, trebate biti samo prisutni sa argumentima. Tako da ja mislim da to našoj javnosti i našim umirovljenicima izuzetno fali i nedostaje. Jer ovo raslojavanje, evo, prosite, sad ću ja završiti, ali to je vrlo bitna stvar. Ovo raslojavanje, jer sve vas ne mogu više slušati, ne mogu, a svi vi dobivate svoje plaće redovno, imat ćete divne, krasne mirovine kasnije, tu ste di jeste, a niko zaista, evo ga, ne pronalazi moguća rješenja da se argumentirano sjedne, veliki ljudi sjedu zajedno za stolom, slušaju, nude argumente, ali mi očito nemamo takve ljude. Da li ste za da vas pozovem, evo ga, i vas ili gospodina Špiku ili gospođu Višnju Fortunu ili gospođu Jasnu Petrović, sasvim je nebitno. Malo prije ste rekli da biste voljeli. Ja bih voljela, evo ga, ovih dana da napravimo jedan zajednički. A ja ću se potruditi da svi dobe svoju riječ i da se samo argumenti stave na stol i da se, evo ga, nešto malo porazgovarate svi skupa zajedno i da krenemo u ovom smjeru. Možda sad napravimo nešto lijepo, a to, koliko sam primijetila razgovarajući sa svima vama, da svi želite
da svi želite suradnju. Pa da li ste zainteresirani? Ja sam zainteresiran osobno i ispred Hrvatske stranke umirovljenika za sve oblike suradnje. Naši politički aktivisti, naši dužnosnici na regionalnom, odnosno na županijskim razinama, općinskim, gradskim razinama su istovremeno i predsjednici udruga, članovi tih udruga itd. Velim vam, mi smo isprepleteni. Jedno s čime se ja s vama ne slažem je, a želim to, sa svima razgovarati snagom argumenata, a ne sa određenom patetikom ili bez konkretnog znanja i o statistikama, i o zakonima, i o mogućnostima. Da. Dakle, o tom želim razgovarati argumentirano, ne ko je šta kome rekao i ko je koga proglasio. Znate, tako je. Uvreda nije bilo, najmanje ih je bilo s moje strane. Bilo je tu puno drugih uvreda. Vi kako analizirate sve te izjave svih čelnika, udruga i svega, vi ćete najlakše doći do svega toga. Preko svega mogu uvijek preći i razgovarati o konkretnom, ali ne o imaginarnim tlapnjama, o imaginarnom zajedništvu, gdje nakon sastanka će svako otići i otići u medije i sebe isticati. Ja mogu uvijek istaknuti zajedništvo, to sam radio punih šest godina, da zajedno sa čelnicima matice, možete, još neki su još živi. Znam, stvari promijenile. Tako je. Dobro, evo, znači, dobila sam odgovor, vi biste voljeli rado, ispričavam se zaista što vas prekidam, imamo još par minuta vremena, voljela bi još proći jednu temu s vama i bit ću sigurno prijatelja za ostale stvari. Hvala što želite surađivati sa svima i razgovarati, pa ćemo... Ali i sada vam ja govorim isključivo argumentima uz određenu emociju i strast, jer sam ogorčen na to što sve ove vlade i prijašnje i sadašnje ne rade za umirovljenike. Dobro, opustimo sad to što treba se preusmjeriti. Ja vas sve razumijem i vjerujem da radite najbolje što možete. Baš sam ogorčen, razumijete, baš sam ogorčen na takve odnose prema umirovljeniku i dijeljenje umirovljenika. Jasno. Dajte mi recite, evo, molim vas, s obzirom na situaciju koja se događa u domovima u Hrvatskoj, to će evo nam biti zadnja tema danas, pa ćemo lako kasnije nastaviti. Vidim da ste dosta pričali o tome. Slika se zamrznula. Aha, dobro, evo. Tu smo, samo čućemo se. Recite mi nešto o domovima, što se zapravo događa. Vi ste isto zapravo iskazali jedan bunt prema tome svemu kako ministrica Bedeković nije reagirala pravovremeno i slično. Dajte mi recite što se moglo napraviti, a da su se malo bolje organizirale, evo. Bila je zamrznuta slika, tako da vas nisam čuo. Dobro, ja ću ponoviti. Znači, situacija u domovima je zapravo zadnje vrijeme pokazala da imamo izuzetno puno umrlih od koronavirusa, a isto tako situacije prije koronavirusa imali smo vrlo, vrlo mnogo problema s obzirom na one požare koje su se izdogađali i s obzirom na temelju 7 domova njih 3-4 ili su je ugasilo ili nisu radili ispravno prema nekim uputama. Ministrica Bedeković, pučka pravobraniteljica koja evo, ukazuje redovno na te probleme, ništa nije poduzela ili je poduzelo je vrlo, vrlo malo, ali uglavnom ne odgovaraju za sve te stvari i ne mijenja se ništa previše. Starije osobe su u domovima vrlo, vrlo nesigurne trenutno, već dugi niz godina i sada još uvijek. Što vi mislite o tome? Molim vas jedan komentar. Kako promijeniti, da li gospodin... Ja sam vrlo... Evo imamo još par minuta, pa molim vas samo konkretno nešto. Hvala. Ja sam svoj stav već vrlo energično izložio javnosti. Smatram da je sustav zapušten socijalne skrbi, odnosno smještaja u domovima, sa pozicije
kvalitete rada, kvalitete domova, standarda koji njima vladaju i nadzora. I to što se dogodilo sa COVID-19 se nije smjelo dogoditi. To znalo se unaprijed da, je to da su tu najrizičnije skupine i tu ulaz ovaj, virusa nije se smjelo dopustiti. I sve ono što danas slušamo nakon 10-15 dana, nakon prvih događaja, koji su to bili propusti, govori o zapuštenosti sustava. Nisu samo tu privatni domovi, nego su tu i županijski domovi koje sufinancira država i onda prebacuju odgovornost za kontrolu na županije. Gledajte, ja imam svijetli primjer, ja sam Istrijan, imam svijetli primjer domova koje su izgradili Poreč, Umag i Buzet. To su domovi vrhunske kvalitete, ne spadaju u mrežu domova. Dakle, otprilike nisu privatni, nego su gradski domovi i sve besprekorno funkcionira po najvišim standardima. Dogodit se može svuda, ali ne mogu se dogoditi takvi propusti kakve se nama događaju u cijelom sustavu na različitim lokacijama. Kad bi to bilo na jednom mjestu, jedan slučaj ili dva slučaja, ok, može se dogoditi. Sada u ovoj situaciji je trebalo postaviti... Da je sustav devastiran. Tako je, u ovoj situaciji, to ste lijepo rekli i da upravo ste situaciji kada je problem sa korona krizom, s obzirom da su rizična skupina starije osobe, prvo je trebalo zaštiti domove, a ne se naći u ovoj situaciji koja je ovako. Evo, ja bi, ipak za kraj rekla, evo, uvijek volim da se iz svega nekakve pozitivne promjene dogode, da pošaljemo neku lijepu misao i evo, ono što sam vidjela u vašim programima, evo i dosad zapravo od 96. godine kako djeluje HSU, da zapravo se vi zalažete da bude što manje, da u politici bude što manje politike, znači da se manje vlada, a da se više služi narodu. Pa evo, idemo to napraviti i idemo, dajte mi tri točke kratko, samo tri natuknice kako ćemo služiti narodu. Služit ćemo narodu prvo da se borimo za dobru parlamentarnu demokraciju gdje ćemo doći do situacije da i oporbeni dobar zakon prođe, a ne da se odbija po sili većine ili manjine, kako god vi to okrenuli. Ako se borimo za zemlju rada i poštivanje rada i poštivanje uplata doprinosa kroz godine, ako se borimo za visoku razinu zdravstvenog osiguranja i dostupnost zdravstvenog osiguranja, onda ćemo služiti narodu. Ako slušamo sve, uključujući one koji su nam ostavili, dakle umirovljenike, određene i infrastrukturu i domove zdravlja i tako dalje uvažavajući, onda ćemo ići prema, nećemo ići prema vladanju, nego ćemo ići prema upravljanju i razvoju ovog društva. Hvala vam puno. Dakle, gospodine Stano, evo moramo ići. Hvala vam puno. Moramo biti tolerantni i dobro namjerni. Evo, s time zaključujem. Hvala puno. Evo, hvala vam što ste sudjelovali u pozitivnim promjenama i vjerujem da ćemo sve to postići uz dobru volju i trud i vidimo se ponovo. Poštovanje. Hvala vam najljepša. Hvala.